U današnjoj emisiji ću vam dati 6 prirodnih, znanstveno dokazanih načina koji mogu značajno poboljšati vašu cirkulaciju. I ova današnja emisija je specijalno bitna za sve vas koji imate preko 50 godina života, i muškarci i žene, i želite saznati kako putem znanstveno dokazanih prirodnih načina možete podržati zdravlje vaše cirkulacije. Ovo će biti izvanredno. Ulaskom u 50. metabolizam se mijenja, a mišići gube dio elastičnosti. Živčani sustav postaje osjetljiviji, a tijelo troši više vremena i energije da održi ravnotežu. U ovom razdoblju života čak i blaga dehidracija može stvoriti osjećaj težina u nogama, a to nije bolest niti znak opasnosti, nego posljedica prirodnog starenja. I upravo zato unos tekućina, prirodni napici i prirodni lijekovi mogu imati puno veću ulogu kada se stari. I u nekim situacijama ove otekline se super jednostavno rješavaju, kod drugih puno težih bolesti, naravno to će ići puno teže. Ove informacije koje vam danas budem rekao imate sve dolje u opisu videozapisa, znanstveno dokazani prirodni načini koji pomažu mojim pacijentima zadnjih 26 godina i danas su dostupni svima vama. Moja prva informacija će biti ginkgo biloba. A ginkgo biloba se smatra jednom od najpoznatijih biljaka za podršku mikrocirkulaciji u edukativnim zdravstvenim izvorima. Kod osoba starijih od 50 godina najčešće se koristi standardizirani ekstrakt u kapsulama, a u stručnoj literaturi navodi se uobičajena dnevna doza od 120 do 240 mg standardiziranog ekstrakta dnevno, podijeljeno u jednu ili dvije doze tijekom dana. To su vrijednosti koji se koriste u dodacima prehrani i ne predstavljaju zdravstvenu preporuku, nego jedan prikaz u samoj praksi. Kada budem govorio ova 3 prirodna lijeka, možete ih koristiti u formi kapsula za poboljšavanje cirkulacije, kupite ih u dućanima zdrave hrane, ili možete ih koristiti u čajevima, što je još isto tako jedna izvanredna informacija. Evo moja receptura za čaj od ginkgo bilobe. Ako koristite čaj, njegova priprema je puno blaža. Jedna čajna žičica suhog lista prelije se sa oko 2 decilitra vruće vode i ostavi se 10 minuta. Takav čaj se pije jednom dnevno i pruža nježan, prirodan osjećaj topline. Nuspojave su rijetke, ali se u literaturi spominju blage probavne poteškoće i povremena glavobolja, a osobe koje uzimaju antikoagulantne lijekove moraju biti posebno oprezni i savjetovati se sa liječnikom. Ono što mi danas znamo i uvijek vam preporučujem, svoje zdravlje morate dati vašim zdravstvenim stručnjacima, liječnicima, specijalistima ili nama u našoj ordinaciji, onda mi se stručno potrudimo liječiti vaše probleme sa cirkulacijom, ali generalno uvijek trebate pratiti one preporuke na dodacima prehrani i čajevima kako se trebate uzimati. I moja prva preporuka je ginkgo biloba. Moja druga preporuka kao jednog savršenog prirodnog lijeka za poboljšavanje cirkulacije biti će list crvene vinove loze. List crvene vinove loze tradicionalno se koristi kod osoba koji žele podržati osjećaj lakših nogu. U modernim dodacima prehrani uobičajena dnevna količina ekstrakta kreće se od 360 do 720 mg dnevno, ovisno o tome koliko je ekstrakt standardiziran. To je raspon koji se navodi u izvorima i služi isključivo za vašu pomoć. Čaj od lista vinove loze priprema se tako da se čajna žičica suhog lista prelije vrućom vodom i ostavi 10 minuta i procijedi. Obično se pije jednom dnevno, a mnoge osobe navode osjećaj topline i ugode u potkoljenicama nakon konzumacije. Nuspojave su jako rijetke i blage, ali generalno uvijek razmišljamo svi vi ljudi koji pijete velike količine lijekova, koji imate teške kronične bolesti, nikada u životu ništa ne smijete raditi na svoju ruku. Sve ove prirodne lijekove morate ići u dogovoru sa vašim liječnicima. Moja treća preporuka kao savršeni znanstveno dokazani prirodni lijek za poboljšavanje cirkulacije biti će naravno divlji kesten. Divlji kesten poznat je u tradicionalnoj upotrebi kao potpora venskoj cirkulaciji, a najčešće se koristi u obliku ekstrakta standardiziranog S-cin. Uobičajene dnevne doze su od 200 do 300 mg ekstrakta dnevno. Ako se priprema čaj, koristi se najčešće kora ili cvijet biljke. Mala količina biljke se prelije vrućom vodom i ostavi se 5 do 10 minuta i zatim procijedi. Okus može biti izražen, pa se često kombinira sa blagim biljkama poput medvice.
Nuspojave se mogu javiti kod osoba osjetljivog želuca, ali vrlo važno je napomenuti da se sirovi plod divljeg kestena nikada ne konzumira. I ključno je da shvatite kada uzimate recimo dodatke prehrane ili čajeve, ključan aspekt divljeg kestena je njegov ključni sastojak koji se naziva escin i on mora biti u visokoj kvalitetnoj dnevnoj dozi, inače ćete to vi uzimati najčešće po preporukama vaših liječnika ili po uputama na ambalaži, pa ovo su jedna 3 snažna prirodna lijeka koji snažno potiču vašu cirkulaciju, pomažu recimo uklanjati otekline, ona osjeća hladnoće u nogama, rukama, iće na puno bolju situaciju koristeći krasne znanstveno dokazane prirodne lijekove. Evo moja 3 napitka koji su super jednostavna i koji isto tako mogu pomoći svima vama praktično u nekoliko minuta rješavati vašu cirkulaciju kao što vi želite. Možem reći, moj prvi napitak često uzimaju osobe preko 50. godine života i on se prije često u ranim jutarnjim satima. Ovo vam je recept. Uzmite šalicu tople, ali ne prevruće vode. Dodajte do 2 do 3 tanke kriške svježeg limuna kako bi se prirodna aroma i blaga kiselost polako oslobodile u vodu. A zatim naribajte vrlo malu količinu svježeg đumbira, otprilike 1/4 žičice. Cilj je da napitak bude jak, nego da dobije diskretnu toplinu i ugodan miris. Ovaj napitak pijete polako, kratko nakon buđenja, a mnoge osobe nakon 50. godine opisuju da im ovakva jutarnja rutina daje osjećaj topline u nogama, lakšeg pokretanja mišića i opće jutarnje ugode. Ovaj napitak je izvanredan i možemo reći kombiniramo 2 krasna prirodna načina, to će biti kemijski sastav samoga limuna i samoga đumbira. Kupite ih, mislim to se danas super jednostavno uzme, kombinirate vodu sa đumbirom i sa limunom, lagano pijuckate odmah u ranim jutarnjim satima i odmah ćete tijekom jednoga dana imati puno bolju cirkulaciju što itekako želite. Moj drugi napitak koji vam želim preporučiti biti će napitak koji je specijalno bitan za osobe preko 50. godine života, koji osjećaju pad energije i lošu cirkulaciju tijekom dana. A mnogi ljudi primijete da im je popodne tekućine više znače nego ranije. Ovaj napitak može pomoći u održavanju hidratacije i podržati subjektivni osjećaj bistrine i cirkulacije. Recept: pripremite veliku čašu mlake vode, dovoljno tople da djeluje umirujuće, ali ne prevruće. Dodajte 1 ravnu žičicu meda i miješate dok se potpuno ne otopi. Kada se med sjedini sa vodom, dodajte nekoliko kapi svježeg limunovog soka, samo koliko je dovoljno da napitak dobije laganu svježinu. Svi doma imate i med, imate doma i limun, uzmite, promiješate u toploj vodi 1 žičicu meda i recimo 1 žičicu ili možete čak i malo više soka od limuna. Promiješajte, lagano pijete u popodnevnim satima, vaša hidratacija, cirkulacija će ići na puno bolju situaciju na super jednostavan način. Evo moj 3. recept za jedan napitak koji možete koristiti, bit će izvanredan. Ovaj napitak ćemo nazvati večernji magnezijev napitak za smirenje tijela. Mnogi ljudi nakon 50. godine osjećaju da im večernji sati donose napetost u nogama, umor i osjećaj težine nakon provedenog dana na nogama. Topli napitak uz dodatak magnezija može biti dio rutine opuštanja prije spavanja. U šalicu tople vode dodajte preporučenu količinu magnezijevog citrata ili glicinata u prahu, a važno je koristiti dozu prema uputama proizvođača. Miješajte dok se prah potpuno ne otopi, a napitak poprimi bistru i jednoličnu teksturu. Ostavite ga minutu da se smiri i polako pijete recimo sat vremena prije spavanja. Možete recimo u 150 ml vode dodati upravo 1 malu žičicu samoga praha od magnezija, magnezijev glicinat ili bilo koja druga forma koja se dobro apsorbira, to se danas može kupiti. I zašto su vam bitni napici, moji dragi gledatelji? Jer vi kada uzimate napitak i bilo koji mineral, vitamin kao recimo što je magnezij ili bilo koji prirodni lijek, kada se on pije u napicima, on puno brže djeluje u vašem organizmu. I zato je ova recimo receptura jako jednostavna i koristi se pred spavanje jer vaše tijelo u to doba ide na fazu opuštanja, relaksacije i smirivanja za duboki noćni san. Jeste shvatili, imate jutarnji napitak, imate napitak tokom dana, imate večernji napitak, svi odreda, mislim da će vam izvanredno pomoći. Ono što vam želim reći,
Zajednička osobina sva tri napitka i tri prirodna lijeka jest da doprinose boljoj cirkulaciji i boljoj hidrataciji. Tijelo u toj dobi prirodno gubi dio sposobnosti zadržavanja tekućine, a osjećaj žeđi više nije tako izražen kao ranije. Mnogi ljudi otkriju da zapravo piju premalo, a da toga uopće nisu svjesni, a kada se unese dovoljno tekućine, organizam lakše održava ravnotežu elektrolita, što je važno za normalan rad živčanog sustava, mišića i cjelokupne fiziološke funkcije. S godinama živci i mišići reagiraju osjetljivije na nedostatak vode i minerala. Upravo zato topli napici koji se lako piju i ugodni su za tijelo, mogu doprinijeti subjektivnom osjećaju topline i protočnosti u samim nogama i cijelom vašem tijelu. Jer mislim danas to studije isto tako izvanredno pokazuju, osobe nakon 50. godine života piju daleko manje vode i zdravih tekućina tijekom jednog dana. Jedan od tih razloga zašto imate tu lošu cirkulaciju će biti upravo nedostatak i minerala, i vitamina, i vode, a ovo sve što sam danas nabrojao, mislim da će vam izvanredno pomoći. Ono što bi vas ja zamolio, moji dragi gledatelji, svi koji me redovito pratite, molim vas dolje ispod video zapisa komentirajte koji prirodni lijek ili koji prirodni napitak je pomogao vama u poboljšavanju cirkulacije. Ima ih mnogo, sigurno su neki od vama pomogli, molim vas dole ispod video zapisa komentirajte, pišite, idemo pomoći nekoj drugoj osobi. I još samo par informacija za kraj, moji dragi gledatelji. Želim se prije svega svima vama zahvaliti, jer moja 4. knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi 3. dio, to je ova knjiga ovdje, ima točno oko 320 stranica, već je sada u tjedan dana postala veliki svjetski hit. Ja vam se duboko zahvaljujem svima vama koji ste kupili moju knjigu. Ja se toplo nadam da nam je značajno pomoglo ovo znanje u mojim knjigama. Isto tako, što mi je bitno za reći, svi vi koji možda još niste kupili moje knjige, imate kupiti 4 moje knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima, o isprekidanom postu, i ova mi je najnovija knjiga. I sve ove 4 knjige sada možete već odmah kupiti u mom dućanu zdrave hrane koji se naziva, u mom dućanu web shopu, naravno knjiga, koji se naziva Mario Lab HR. Sve informacije su dolje ispod video zapisa. I samo još jedna zahvala, dajte mi samo par sekundi. Moje sve ove knjige su prevedene na 11 stranih jezika i mogu se odmah kupiti na bugarsku, engleski, francuski, grčki, njemački, poljski, rumunjski, slovački, španjolski, talijanski, turski jezik. Meni je jako drago što ste vi, dragi moji gledatelji, shvatili da zadnju godinu danas sam enormno radio na ovih 11 prijevoda. I sve ove knjige danas možete jednostavno na vašim jezicima kupiti u formi e-knjige. Nisu dostupne tiskane knjige, ali sve moje knjige na ovih 11 stranih jezika su dostupne na mojoj stranici. Veliki broj vas je već sada kupio moje knjige, imate puno popusta na komplete knjiga, odite, kupite knjige, proširite svoje znanje o nutricionizmu i prirodnim lijekovima koji značajno mogu spriječiti i liječiti najgore bolesti modernog čovjeka. I u mojim knjigama imate preko 1000 stranica informacija o nutricionizmu i prirodnim lijekovima kojima nikada nisam govorio na mome kanalu i mislim da bi vam mogli značajno pomoći. Za našu emisiju je bilo najbitnije da shvatite da postoje savršeni prirodni načini za poboljšavanje cirkulacije, a za kraj emisije vam naravno ostavljamo sa jednom čitanjem iz same Biblije, kao uvijek to mi je drago reći. Danas ćemo čitati jedan dio Biblije koji se naziva Evanđelje po Marku 10:23. U Bibliji piše opasnost od bogatstva. Isus pogleda naokolo te će svojim učenicima kako će mučno ući bogatašu u kraljevstvo Božje. Učenici se zaprepaste na njegove riječi, ali Isus im proslijedi: djeco, kako je mučno ući u kraljevstvo Božje. Lakše je devi kroz igledne ušice proći nego bogatašu ući u kraljevstvo Božje. Oni se još više snebivali te jedan za drugome pitaju: pa tko se onda može spasiti? Isus ih pogleda i reče im: ljudima je to nemoguće, ali nije Bogu, jer Bogu je sve moguće. Možemo reći, ovaj odlomak ne samo da govori o materijalnom bogatstvu, nego o stanju srca. O tome koliko često čovjek stavi fokus na ono prolazno, a zanemari ono što je trajno. Upravo to je tema koja duboko povezuje se sa današnjom emisijom. Mnogi ljudi, osobito nakon 50. i 60. godine, počinju osjećati kako im tijelo šalje signale. Noge se umaraju, energija se mijenja.
Pojavljuje se potreba za smirenijim životom. I da se mnogi zapitaju na što sam potrošio svoj život, što sam stavljao sve ispred svoga zdravlja i čemu sam pridavao veliku vrijednost, a samim sebe zanemario. Ovo je jedna nevjerojatno bitna informacija iz same Biblije. I ja mogu dubinski reći iz mog 26-godišnjeg iskustva rada sa pacijentima. Svi svoje zdravlje ostavljate kao najzadnju opciju. Sve će biti preče u vašem životu nego vaše zdravlje. I najčešće, nažalost, tražite pomoć kada je najkasnije i kada je praktično nemoguće za liječenje. Nema ništa bitnije, niti ništa preče za investiranje svoga vremena, svoga truda, svojih novaca nego u svoje zdravlje. Nažalost, mi živimo u vremenima da je sve materijalno daleko bitnije od onog duhovnog i od onoga što je zapravo zdravlje. I to, mi nažalost smo svi u tim vremenima i ja ću vam reći, moji dragi gledatelji, kao da ste vi moji pacijenti u mojoj ordinaciji. Ajde, molim vas, zapamtite ovu jednu rečenicu koja je ključna i koja se redovito ponavlja u 26 godina rada mojih sa tisućama pacijenata iz cijeloga svijeta. Najgora stvar što možete načiniti za svoje zdravlje će biti da čekate da se vaša bolest smanji. Da se simptomi smanje, pa da onda uzimate pogrešne načine liječenja, dugi vremenski period. Svaki mjesec što vi čekate pravilno se liječiti, situacija će biti sve gore i gore. Nažalost, svi čekaju najzadnje faze bolesti i oboljenja i onda uopće nije čudno da mi danas živimo u vremenima koji nam govore da upravo nikad više nije bilo bolesnih osoba. I ono što još želim reći, Isusova nas poruka poziva da gledamo dublje, da ne budemo vezani uz ono vanjsko, nego da njegujemo ono unutarnje. Upravo kao što smo danas govorili o malim, jednostavnim navikama koje mogu podržati tijelo, isto tako Biblija nas uči malim, ali dubokim navikama koje podržavaju dušu. To pitanje jutarnjeg napitka, smirenost večernjeg rituala, briga o hidrataciji, lagano hodanje, zahvalnost ili molitva, sve to zajedno oblikuje stil života u kojemu se naše tijelo nalazi i nalazi ravnotežu. I baš kao što je Isus rekao da je teško ući u kraljevstvo kada je srce vezano za pogrešne stvari, tako i naš svakodnevni život se mijenja tek kad počnemo davati vrijednosti onome što je istinski bitno: zdravlju, miru, ljubavi, zajedništvu, obitelji. A nažalost mi živimo u vremenima kada je sve nažalost potpunosti pogrešno, ali ja kao uvijek sam tu da vam pomognem ili u mojoj ordinaciji, ili putem mojih konzultacija, putem telefona, ili putem mojih knjiga. I sve što vam ovo govorim, to vam je sve znanstveno dokazano. Zato ću vam se truditi u svim mojim sljedećim videozapisima da ispod dolje vam stavim linkove znanstveno dokazanih prirodnih načina, ali kako god što već bude bilo, možete i sami pročitati. Da ne govorite da ja pričam o gluposti svaki dan, jer eto, i toga čujem u mojim komentarima da pričam svašta nešto bez veze, a niko ne vidi da ja preko 30 godina učim, educiram druge ljude, liječim moje pacijente u ordinaciji i na kraju ispadnem da ne znam, jel tako, moji dragi gledatelji. Međutim, vi znam koji me pratite da me volite što vam radim svaki dan. Ovo su moje drage preporuke krasnih prirodnih napitaka, prirodnih lijekova za poboljšavanje cirkulacije. Bog vas blagoslovio. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.